Za mnom ide vojska vesela, Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u emisiju Dobro jutro Hrvatska. Budući da cijeli svijet govori o tome kako koronavirus uništava naše živote i kako su zapravo životinje krive za to, mi smo organizirali detaljno pregled svih naših životinja i pokazalo se da je sve u redu. U Dalmaciji se jedu ribe i lignje, no svi znaju kako se toga ne možemo najesti. I tako smo odlučili pogledati u Slavoniju što oni jedu i kako se to radi. Prebacujemo se zato u svima najdraže slavonsku selu Bektež, gdje će naš reporter Antonio Bebek stoji upravo ispred dvorišta. Tako to izgleda jedno obično klanje. Kruha i igara, to treba narodu, pogotovo u vrijeme kada nedostaje svega ostaloga. No što će nam kruh ako uz njega nema čvaraka ili kobasice? I što će nam igara ako samo jednom ubiješ svinju i onda se moraš dosađivati? Došli smo ovdje u Bektež kako bi iz prve ruke vidjeli proces nastajanja onoga što nas čeka na tanjuru. Pa ko bi nam to najbolje mogao reći nego sam starješina sela, a još ga neki zovu i Zmaj od Bekteža. Evo ga. Dobar dan, gospodine. Dobrodošao. Ko ste vi? Možete se ukratko predstaviti. Zmaj, glavni sam ovdje, sve zapovjedam, svi oni mene slušaju. Zmaje, imam par pitanja za te. Čekaj, sve ti prvo jednu s nama razdrav. Ajde, ne mogu stvarno ja. Da, ne možeš, pa i ja sam na poslu, ajde. Dobro, dečki. Prava. Zmaje, možeš li mi ti reći kako nastaje jedna kobasica ili čvarak? Ubije se svinja, Dobro. isjecka se meso, stavi se u posudu, onda miješaš, staviš malo luka, pol crvene paprike, miješaš, u top i to je to, pa lagano. Zmaj, kratka pitanja. Dobro, Kulen ili slanina? kulen, Kobasica ili čvarak? kobasica, Rakija ili cigareta? miks. Zmaj, aj ti nama za kraj, možeš li nam pokazati kako vi to koljete svinje i kako izgleda taj proces? Normalno. Gerda! Ajmo, Gerda! Kamera. Može. Ajmo, kupi! Uci! Ajde, Sima! Ucaj! Leđa! Gerda, mati! Evo, dragi gledatelji, vidite što se ovdje događa. Kamera, može ovdje? Sada ćemo obaviti jedan kratak intervju sa našim domaćinom. Gospodine, možete se molim vas predstaviti? Ja sam domaćin iz Bekteža, Stjepan, zvani Stipe. Evo, dragi domaćine, što će se sad ovdje dogoditi sa ovom svinjom? Pa sada prvo smo skinuli dlaku, onda otpad odvojimo, to bacimo, to nam ne treba. Dalje na pole, na dijelove i dalje na obradu. Evo, može još jedan kadar ove svinje koja je upravo ubijena. Idemo dalje. Domaćine, što se trenutno događa na onoj strani kuće? Pa tamo dalje obrađujemo meso, kao što vidite, naše žene čiste crijeva, tope čvarke. Dobro. Evo, drage žene, kako vi smatrate ovo kolinje? Pa veselo. Veselo. Ti? Odlično. Ti? Veoma zanimljivo. A ti koja mjesiš? Pa malo naporno i teško, ali dobro je. Rezultat mora biti dobar uvijek. Dragi domaćine, kako vi sad na kraju završavate ovo jedno kolinje? Pa naravno slavljem i večerom. Molim vas, pridružite mi se. Evo, sad ćemo vidjeti kako to izgleda. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Slava Otcu I Sinu i Duhu Svetomu, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Dobar tek! Čuvajmo slavonske običaje. Ajmo sad u našu! Jedna strana, druga strana, jedan auto, dva volana, koliko prije, koliko plaća. Jedna strana, druga strana, jedan auto, dva volana, koliko prije,
Loči, novo toči, ajde ženo nas poskoči, pleši ko na